Dobar dan, moje ime je Teja, a ispred nas se nalazi vozilo Audi A3 Sportback, 2019. godište, 1.6 TDI dizelski motor s 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga. Vozilo ima prijeđenih 133.800 km. Od opreme na vozilu izdvojit ćemo prednje parking senzore, kromirane kromne nosače, 17 solne aluminijske naplatke, sa stražnje strane parking senzore, te metalik plavu boju. Vozilo je u izvrsnom stanju i ima samo male tragove korištenja. Što se tiče unutarnje opreme vozila, tu ćemo izdvojiti sljedeće. Sjedala podesiva po visini, naslon za ruku, automatska svjetla, višenamjenski kožni upravljač, tempomat, dvozonska automatska klima, grijanje sjedala vozača, grijanje sjedala suvozača, drive select, te mogućnost spajanja na Bluetooth. Što se tiče stražnje strane vozila, tu izdvajamo preklopivu i dijeljivu stražnu klupu. Vozilo dolazi sa dva seta kotača. Za više informacija o vozilu, probnoj vožnji, jamstvu, načinu financiranja, otkupu vašeg vozila, obratite nam se u našu najbližu poslovnicu ili nas kontaktirajte na broj 0800 54 32.